Sjeća me na uskrs domovinskog sna. Slijedi predstavljanje rada udruga. Broj 193 je broj koji često spominju i za ovdje pamte veterani 4. gardijske brigade. Broj 193 je ono što veterani ove brigade imaju kao nit vodilju, je iza njihovih koraka rađala se sloboda. Čast, ponos, prkosna tuga, vidništvo. Čitanje je to velike domovinske knjige, kažu veteran 4. gardijske brigade. Kako u ratu, tako i u miru, uvijek spremni za nove izazove. Ja sam Pauk. Ponosan, aktivan, uključen i korisan. Julija Budimir Bek, izvolite. Evo sve, sve vas lijepo pozdravljam. Ja sam veteran 4. gardijske brigade, Julija Budimir Bek, ujedno član upravnog odbora naše udruge. Prezentirat ću vam rad udruge za vrijeme COVID pandemije. Evo, kao što znamo, početkom siječnja 2020. godine pojavila se prvi slučaj zaraze COVID virusom u Kini, u gradu Wuhan, i odatle se proširio na ostatak svijeta. Tijekom siječnja 2020. počinje preventivno djelovati krizni stožer Ministarstva zdravstva Republike Hrvatske, a od prvog dana veljače 2020. osniva se Nacionalni stožer Republike Hrvatske. 21. veljače pojavio se prvi slučaj zaraze u susjednoj nam Italiji, a kod nas, znači onaj multipočetni slučaj, bio 25. veljače po povratku navijača sa utakmice. 18. ožujka 2020. godine donesena je odluka o mjerama ograničavanja društvenih okupljanja, rada u trgovinama, uslužnim djelatnostima i održavanja raznih sportskih i kulturnih događaja u Republici Hrvatskoj na razdoblje od 30 dana, takozvani lockdown. Kako je COVID utjecao na sami rad udruge? Znači, već 13. ožujka dobili smo obavijest Ministarstva hrvatskih branitelja da se neće održati radionica koja je informativna radionica, zakonska i statutarna prava hrvatskih branitelja i kako ih ostvariti, koja se trebala održati u Splitu. To smo mi odmah objavili u gornjem lijevom kanturu, vidite na našoj web stranici. Sve aktivnosti braniteljskih udruga, pa tako i naše, od tog trenutka se prilagođavaju upravo na nacionalnom stožeru. 17. ožujka 2020. godine udruga donosi odluku o privremenom nastavku rada od kuće, te se stavljamo na raspolaganje civilnoj zaštiti grada i županije i ravnateljstvu kliničke bolnice Split za svu možebitnu pomoć. Također, istog dana objavljujemo plakat Crvenog križa sa svim najvažnijim telefonskim brojevima i koji upućuju za pomoć rizičnim skupinama. Dajemo se na raspolaganje Crvenom križu u smislu da smo voljni potrebitima, starijim ljudima, bolestima, na kuće dijeliti pakete,
i sve ostalo što je potrebno. To čitaj veterani 4. gardijske brigade u više navrata su usurađivali. Za vrijeme velike poplave u Gunji, brojne kamione smo uputili, znači donacijske pomoći zajedno sa Kostitom. Danima smo to prikupljali, isto tako kad je bio veliki požar, velikih razmjera u Splitu i okolici, Torcida je bila prva koja se odazvala nama veteranima, a onda smo svi zajedno sa ostalim službama grada gasili taj veliki požar, tako su se sada oni isto znači javili odmah kliničkom bolničkom centru i nama u biti uvijek djelujemo zajedno kad je to najpotrebnije. A taj početak u ovom slučaju je bilo premještanje dijela bolnice, kliničke bolnice Split, sa lokacije Križina na Firule, znači da se oslobode kakav je određen odjeli da bi se mogao formirati, otvoriti regionalni respiratorni centar za 4 velike županije, Splitsko-dalmatinsku, Zadarsku, Šibensko-kninsku i Dubrovačko-neretvansku. Znači, udruga veterana 4. gardijske brigade također je sudjelovala u postavljanju velikih šatora uz regionalni centar, koji centar. U tim šatorima, znači kompletno zdravstveno osoblje, bilo da dolazi od kuće ili izlazi iz bolnice, je znači dezinficiralo svoju odjeću, mogli su se tu tuširati, odmoriti i znači veterani su sudjelovali u postavljanju tih šatora i čuvanju biti za cijelo vrijeme krize, znači dežurstvo je bilo tu. Također smo sudjelovali u radovima u samoj bolnici, ovdje na slici vidite, znači radili su konstrukcije volonterske, sve ove konstrukcije da bi se moglo odvojiti recimo školko čisto, prljavo, znači rublje, sve ono što je potrebno, žurno, što je trebalo dodatno osigurati u prostorima bolnice. Ovdje imamo video, znači Hrvatska radiotelevizija veterani 4. gardijske brigade ponovno su na položaju. Čuvaju dezinfekcijski punkt za medicinsko osoblje u respiracijskom centru za Dalmaciju na Križinama. U ovim šatorima tuširaju se i dezinficiraju liječnici i medicinsko osoblje nakon što odrade smjenu s najtežim oboljelima u Dalmaciji. Tiho, samozatajno, već 3 tjedna, 24 sata čuvaju veterani 4. Zaraženi iz domova za starije i nemoćne stalno pristižu. Pomogli su pauci u pripremi bolnice za njihov prihvat. Što god treba u borbi protiv virusa, činiće kažu i u buduće. Pripadnici 4. gradinske brigade bili su uvijek spremni i 91. Sada veterani, i opet su dokazali jednom humanitarnom svoju naciju da su uvijek uz narod svoju hrvatsku domovinu. Četvrta je sada na položaju Križine, ostaje ukoliko bude trebalo, a građanima poručuju. Mi smo tu, a vi? Ostanite na oba! Također smo došli na ideju da organiziramo humanitarnu akciju da pomognemo klinički bolnički centar. Zbog toga što je klinička bolnica bila, znači, za vrijeme Domovinskog rata nama utočište, našim ranjenicima, bolestima i bili smo u stalnom kontaktu s njima, u stalnoj suradnji uskoro. I zbog toga mi i dan danas kroz različite, znači, akcije djelujemo zajedno s njima i kroz različite projekte. Tako smo, znači, došli na ideju da formiramo, odnosno, osnovno humanitarnu akciju koja je pokrenuta preko upravnog odjela za zdravstvo, socijalnu skrb i demografiju Splitsko-dalmatinske županije i ona je trajala 90 dana. Znači, na našim web stranicama informirali smo naše članove, ujedno smo pružili potporu stanovnicima Zagreba, znači Hrvatskoj vojsci te hrvatskim braniteljima koji su sudjelovali u žurnoj sanaciji i čišćenju grada. Također godinama već provodimo dragovoljna darivanja krvi u našoj udruzi zajedno sa kliničkim bolničkim centrom i Zavodom za transfuziju. I ovo je znači bila prva akcija davanja krvi u COVID uvjetima. Kao što vidite na prvoj slici, poštovanje, znači razmak, ljudi su nosili maske, tako da uspješno smo odradili tu akciju.
17.3.2020. gradonačelnik Splita donosi odluku o aktiviranju stožera civilne zaštite grada Splita. Udruga veterana odmah se stavlja na raspolaganje, znači civilnoj zaštiti grada, te je formirana dodatna operativna skupina civilne zaštite grada Splita u kojoj smo bili uključeni dopredsjednik udruge, Miljenko Modrić i ja. U biti, znači, radili smo na operativnom provedbi civilne zaštite, koordinirali smo rad članova civilne zaštite i izvještavanja dnevno. 16.4.2020. u postrojbu opće namjene civilne zaštite grada Splita, od ukupno otprilike 110 angažiranih osoba, preko udruge veterana 4. gardijske brigade u nju je uključeno 81 osoba, od toga 54 branitelja, 27 studenata ili nezaposlenih osoba. Isti su bili angažirani na 18 ključnih lokacija u gradu, tipa, znači klinički bolnički centar, dom za starije u Vukovarskoj, Riva, Mamontova, ove najfrekventnije lokacije, i po svim kotarenima u gradu, a ima ih 34. I zadnje aktivnosti, također smo sudjelovali pri kraju članovi civilne zaštite u održavanju reda i provođenju preventivnih mjera pred samom klinikom za specijalističke preglede u kliničkom bolničkom centru, gdje je dnevno dolazilo do 1500 do 2000 pacijenata, i to je stvarno trebalo uložiti ogromne napore da se provedu mjere nacionalnog stožera. Te sve aktivnosti su trajale, znači uključenosti naših članova u civilnu zaštitu na 5. lipnja 2020. godine. Ovo je neki od slajdova, u ovoj prvoj slici lijevo prikazuje prikazani prostor naše udruge, tu smo znači dijelili opremu za civilnu zaštitu, znači specifikacije, popise naših članova civilne zaštite, tako. Ove tri slike ostale, ona u sredini gore pokazuje upravo to ispred klinike za specijalističke preglede, i ovo su pripadnici civilne zaštite, naši članovi koji su sudjelovali u tim aktivnostima. Što se tiče obljetnice 4. gardijske brigade, znači također, znači donijeli smo odluku da nećemo provoditi obljetnicu na do sad ustaljeni način, nego ćemo to svesti na najmanju moguću mjeru. Pa evo, u objavi, znači na našoj web stranici, napisali smo danas u vrijeme zaraze koronavirusom COVID-19, kada ne možemo sa svojim suborcima, njihovim obiteljima i svim građanima zajedno proslaviti našu 29. godišnicu 4. gardijske brigade, onako kako smo htjeli, znači, ali možemo i hoćemo je obilježiti. Obilježit ćemo je skromno, onako kako situacija zahtjeva, bez masovnog okupljanja, a obilježit ćemo je nastavkom pomaganja našim sugrađanima, radom kroz civilnu zaštitu, suradnju sa kliničkim bolničkim centrom Split u borbi protiv novih pošasti. Znači, u kapelici smo organizirali cjelodnevno, znači da su ljudi pojedinačno mogli dolaziti, odat počast našim palim suborcima. Znači, položili smo vijence na naša sveta mjesta, to je naš spomenik u centru grada. Znači, ispred bile Dalmacije, gdje je udruga osnovana 1991. godine. Znači, bili su nazočni ministar hrvatski branitelj, potpredsjednik vlade, i gospodin Medved i gospodin Kristićević. I u kapelici smo održali svetu misu koju smo snimili i prenosili smo je putem weba. Znači, u samoj pandemiji COVID i nakon nje, udruga je na terenu funkcionirala, znači normalno, u smislu da smo išli i dalje na obljetnicu, obilježavali smo, ali kao što vidite na slici, držali smo se propisanih mjera nacionalnog stožera. Također, za vrijeme, znači, početkom 3. mjeseca, mi smo već u prvom mjesecu, nama je odobren projekt preko Europske unije. Ja sam pauk, ono sam uključen, aktivan, koristan.
I preko tog projekta zaposlili smo 5 mladih osoba, među njima je i psiholog. Znači, tako smo angažirali psihologa i znači preko svakodnevne pomoći i podrške putem individualnih savjetovanja s veteranima i članovima njihovih obitelji, supružnici, roditelji, djeca. Znači, naglasak je dati na ovu COVID krizu jer znamo kako utječe negativno na ljude. Znači, kroz izrade vođenja grupnih radionica, različite prikladne tematike, nekoliko radionica godišnje, praćenja i evaluacije radionica terapijskog ronjenja, znači kroz taj projekt isto znači, organizirali smo terapijsko ronjenje i s time smo krenuli, znači da pravitelji se antistresiraju i od COVID kriza, a i od posljedica Domovinskog rata. Također, u skladu s preporučenim mjerama predostrožnosti od strane stručnog stožera Republike Hrvatske, psihologinja je od 16. ožujka pa do 27. travnja radila od kuće. Individualna podrška savjetovanja održavana je virtualnim putem. Znači, udruga je omogućila psihologinji korištenje mobilnog uređaja kako bi održavala savjetovanje putem telefonskih videopoziva WhatsAppom, Skype-om. Ovo je naša web stranica, znači s pomoć administratora mreže stranice uvedena je mogućnost direktnog kontaktiranja psihologinje preko različitih aplikacija i omogućen direktan kontakt sa psihologinjom putem WhatsAppa u radnom vremenu od 8 do 16, a nakon toga, znači kad je bila offline sa WhatsAppa, znači ostavljena je mogućnost da ljudi kontaktiraju je putem e-maila 24 sata. Također smo napravili psihološke smjernice za nošenje sa društvenom izolacijom prouzročenom pandemijom COVID-19 kako bismo braniteljima i njihovim obiteljima pomogli u psihološkom nošenju sa izvanrednom situacijom i te psihološke smjernice smo znači, ponudili i 9. centru znanja. Znam da je gospodična Sandra Rapčak recimo stavila na svoje web stranice ove psihološke smjernice. Napravili smo i online prezentaciju tehnike samoregulacije psihičkog stanja u vidu pružanja daljne psihološke pomoći i podrške braniteljima u novonastaloj situaciji o tehnikama samoregulacije psihičkog stanja. Prezentacija uključivala izometrične vježbe, vježbe pravilnog disanja, progresivna mišićna relaksacija, znači kontrakcija mišića, onda nagla relaksacija što pomaže sve da se ljude oslobodi stresa i kreativno predočavanje ili vizualizacija onih lijepih stanja, lijepih događaja koji ih mogu vratiti u normalno stanje. Dalje. To su znači ti primjeri tih vježba i tih tehnika. Dalje. Povratak na uobičajeni rad prostorije, znači nakon rada kući 27.4. psihologinja se vraća u rad prostorije uz epidemiološke preporuke, nošenje maske, održavanja razmaka, dezinfekcija ruku, prostorija i drugo. Kako bismo izašli u susret rizičnim skupinama, određeni klijenti nastavili su savjetovanje virtualnim putem, međutim većim dijelom su savjetovanje nastavljene u životu u redu u druzi. Što se tiče rada voditelja i koordinatorica projekta, oni su također radili rani od kuće. Znači, tada se održavaju redovne projektne radnje, pripremanja postupak nabava, provođenje postupak nabava i sve ono što treba da bi znači, potpuno krenili punim kapacitetom u provedbu projekta. Dalje. Također medicinska sestra i vozač prilikom aktivnosti koji također rade na EU projektu, prilikom aktivnosti pružanja zdravstvene skrbi, koriste su maske, dezinfekciju, ruke, sve ono ostalo što treba. Svi zaposlenici na projektu, poslovna tajnica i ljudi redovno mjerimo temperaturu prilikom ulaska u našu udrugu i moraju vršiti dezinfekciju ruku i nositi zaštitnu masku. Ovo je, znači, slajdovi pokazuju te aktivnosti rada na EU projektu za vrijeme COVID-a. Isto, znači, nabavili smo vozilo, vršimo zdravstvene transporte za one potrebite.
prikazujemo ove radionice terapijskog ronjenja gdje su se uključili naši branitelji i njihovi članovi obitelji. Primjetno da su baš i djeca naših branitelja jedva dočekalo biti da se uključe u ovu projekt. To je to, zahvaljujem. Prije svega čestitke svim članovima odluke veterana 4. gardijske brigade na prikazanim aktivnostima. Uvjerena sam kako ih je bilo još, ali u ovu prezentaciju naravno nije moglo stati sve i hvala Juliji Budimir Rabeljan. Što ih nosim s papuka, oba pokraj srca je iz Vukovara. Da i danas boli, ne za cijeli vas.